S nama je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Pa što sam govorio? Davnih 90-ih. Imamo samostalnu, suverenu i vječnu nam Hrvatsku. Hrvatska da mladima ostaje. I zato se radujem da sam kod mladog glazbenika koji se upustio u podcast vode našega mučača gost, pa mogu kazat imamo mučačo show, mučačo podcast. Hvala vam gospodine predsjedniče na ovako lijepom govoru, lijepom dočeku, jasno vas, vi ste mene lijepo najavili, međutim nisam siguran hoće vam se sviđati sljedeće pitanje, a to je zašto vam smeta ime Dinamo? Vidi se da nema cenzure u ovoj emisiji, ali to je bolje demokracija koja ponekad ima cijenu sa pitanjima koja nisu popularna. Ali, što sam tvrdio sam utemeljeno. Djevate, čujte me i počujte. Dinamo! U Srbiji dole! A oni koji su me tražili da im vratim to možda sveto ime Dinamo. To smo provjerili, to su bili agenti Beograda. Nek budu agenti Beograda. Ili vam možda draži Haš Građanski? Haš Građanski je ili kao povjesničar, povijesno ime, pa je li sam ga tako odabrao. Molim vas, predsjedniče Tuđman, da li ste zadovoljni sa HDZ-om i da li ste branite ili borili za ovakvu Hrvatsku, pita Dubrovka. Što bi rekao moj nasljednik, institucije trebaju funkcionirat, pa institucije nalaže vam, funkcionirajte. Aj, molim te, to si mi obećao da ćeš mi napraviti, pa možemo preći na Rojsa. Gospodine Rojs, koliko janjetine možete pojesti? Znači, Boga, mogu samo reći dvije stvari. Da, kad dođem na otok Pag, odmale, kako ne razumi, od sramote, ovci ne moram u oči pogledat. Ja kad dođem, znači, na hrvatski otok Pag, jaganjci utihnu. To sigurno. Gospodine Rojs, ja se nadam da ćete doći na jedno od dvije predstava koje će biti. Pa jedne... znači, ne mogu garantirati za Rijeku, ali Zagreb mi je ovdje. Pa ja kad se strovalim sa Markuševca, inercija me nosi dole do Travnoga. Rojs je došao, znači, sa svojim prijateljima, vjerovatno, i članovima 66. pukovnije Hrvatske vojske, redom ljudi koji misle isto kao Ljubo Česić Rojs. A znači, Rojs nije došao, Boga pobogu, praznih ruku, nego 40 do 50 porcija miješanog mesa, žilavke, 100 butelja, isto toliko i mineralne vode, da počasti ekipu Malnarove, znači, noćne more i sve ostalo. Kralj. Jamilo se tamo vlade.